Dobro jutro iz Šibenika drugi put. Evo neka bude druga sreća. Kao što sam rekla, namrštila se nebo iznad Krešimirova grada, no kako pjesma kaže, ništa nam neće ovaj dan pokvariti. A mi ćemo i započeti jutro pjesmom. Naime, u velikom smo tjednu, što je ponukalo članove Dječjeg zbora Svetog Jakova da počaste sugrađane glazbenom poslasticom, mjuziklom Učitelja tražim. Tema je Gospodinova muka, smrt i uskrsnuće. A mjuzikl je nastao u glazbeno-umjetničkoj radionici obitelji Mikulandra. Pripreme za veliko finale do posljednjeg trenutka. Trideset treća godina poslije Krista, radnja je smještena na Jeruzalemske ulice. Gledat ćemo nešto pre super. Najbolje. Glumci, pjevači, svi redom članovi Dječjeg katedralnog zbora. Mi glumci uglavnom govorimo o tome kako smo tužni zbog Isusove smrti i onda nam dolazi vijest o Isusovom uskrsnuću i svi smo sretni. Mjuzikal Učitelja tražim premijerno je izveden 2006. Od tada tekst i note pamtilo je 5 glumačkih postava. Baš smo ovih dana gledali arhive. Djeca koja su tada pjevala mjuzikl, danas završavaju fakultet i svakome autoru je gušt pogledati kad ovako djelo ipak živi i prihvaćeno od strane djece. Dvojac Mikulandra potpisuje 5. mjuzikl. Teme bliske crkvi, a misao vodilja uvijek ista. Zapravo vidi kako je umjetnost lijepa i kako nas lakše dovodi Bogu. Mjuzikl Učitelja tražim tek je dijelić šibenskog programa Dana kršćanske kulture. Meni ovaj mjuzikl nekako pokazuje bolji pristup Bogu i ovom tu uskrsnom vremenu. Publika viđenim zadovoljna. A repertoar nimalo im nepoznat. Vježbaju se po kući isto malo. Ima jedan školski program i ovaj crkveni, pa na izmjenice je to u kući koncert, malo crkveni, malo ovaj školski. Plan je šibenskih slavuja mjuzikl Učitelja tražim izvesti na festivalu kršćanskog kazališta. Prijava je poslana. Sada je sve na festivalskoj komisiji. I za kraj jedna obavijest, naime Šibenik će od danas i službeno postati prvi dalmatinski grad u kojem se vrte pedale javnih bicikala. Njih čak 40. Dogodit će se to nakon uspješno provedenog pilot projekta i čak 1000 registriranih korisnika. No to nije sve. I šibenski će iznajmljivači od sada svojim gostima moći kao dodatnu uslugu ponuditi najam bicikla i sustava javnih bicikla. Riječ je o konceptu Bed and Bike. Kako će ideju prihvatiti Furešti, to ćemo tek vidjeti. Eto, toliko za danas iz Šibenika, do neke sljedeće zgode. Lijep pozdrav!